Pozdrav, dragi moji, i dobro mi došli u ovu novu epizodu. Željela bih sa vama podijeliti iskustvo webinara kojem sam prisustvovala, a tema je bila mentalno zdravlje na poslu. I eto, želim podijeliti sa vama svoje bilješke, tako da ću sada krenuti. Vjerujem da će vam koristiti i molim vas lijepo da podijelite sa nekim za koga znate da ima izazove sa mentalnim zdravljem, pogotovo kad se radi o poslovnom okruženju. Naravno da ove stvari možete primijeniti i u privatnom životu. I upravo ovo je tema kako zadržati mentalno zdravlje i psihološku sigurnost na poslu. Naše blagostanje i stabilna poslovna okolina su veoma važni za stvaranje i održavanje produktivne i psihološke zdrave radne okoline i isto tako i timova, znači drugih ljudi sa kojima radimo. Važno je osnažiti pojedince da preuzmu odgovornost za svoje blagostanje, mentalnu sigurnost u poslovnom okruženju i uvođenje raznih strategija kako bismo održali zadovoljstvo samim time i otpornost i produktivnost, bilo kao zaposlenici ili kao poslodavci. Upravo ta otpornost ili elastičnost znači imati kapacitet brzo se oporaviti od nekih poteškoća i imati snagu da se povratimo u prvobitno stanje u kojem smo bili prije samog stresnog događaja. I autori knjige Bounce Back, Helen McGarrett i Tony Nobel, objašnjavaju otpornost kao sposobnost da odskočimo nakon negativnog iskustva, nekih teških situacija, izazova i da se brže vratimo u gotovo isti nivo emocionalnog blagostanja u kojem smo bili prije tog događaja. Važno je održati to psihološku sigurnost i stabilnost zbog naše vlastite dobrobiti i zdravlja i kako bismo bili u stanju pružiti ono najbolje od sebe, članovima svoje obitelji, isto tako i najmilijima. I upravo zato je važno naučiti regulirati stres i upravo se time jednim dijelom bavimo i na coachingu i osobnom razvoju. Kako razviti sposobnost da budemo otporniji? Zapravo postoje alati koji su učinkoviti i ako ih primjenjuju, zapravo djeluju odmah. I pobrinite se za sebe i za druge na takav način, jer mi smo odgovorni za ono što se dešava s nama. Najčešće poteškoće s kojima se ljudi nose su depresija, anksioznost, prekomjerni stres, burnout, pogotovo na poslu i tako dalje. I kako onda podržati svoje mentalno zdravlje i zdravlje svojih kolega, ljudi koji nas okružuju? Upravo fokusom na ono što je u zoni naše kontrole i tako zapravo doprinosimo mentalno zdravom okruženju na poslu. I važno je razlikovati mentalno zdravlje od mentalnih bolesti koje zapravo mogu biti dijagnosticirane. Mentalno zdravlje podrazumijeva stanje dobrobiti i blagostanja gdje osoba može realizirati svoj potencijal, nositi se sa normalnom razinom stresa koja ovisi od tolerancije pojedinca, naravno svi smo mi različiti, može biti produktivna i donositi one rezultate koji zapravo jesu isto tako od osobe do osobe i doprinositi svojom okruženju. S druge strane, mentalna bolest je stanje koje se može dijagnosticirati i ima negativan utjecaj na mentalno zdravlje. I evo, postoje statistike da, na primjer, u Sjevernoj Americi 1 od 4 stanovnika imaju iskustvo dijagnoze neke mentalne bolesti
svake godine. To može biti, naravno, tu se ubraja depresija, šizofrenija, bipolarni poremećaj i neki drugi tipovi. I to je zaista velika brojka i zbog toga ima veliki značaj i utjecaj na cjelokupno društvo. S obzirom da je u Americi veoma dosta visoka svijest vezano za mentalnu bolest, naravno često puta se i dešava da upravo osoba koja nekako ima dijagnozu, da nekako ima podršku, dok je to na našim prostorima još uvijek sve tek u razvoju. I kad razmišljamo o fizičkom zdravlju i fizičkim bolestima, to nam je nekako sve više poznato. No kad razmišljamo o mentalnom zdravlju i bolestima, dešava se da nisu lako prepoznatljive i dijagnosticirane. I to je najčešće i slučaj da zapravo nisu dijagnosticirane, što ne znači da su odsutne. Naročito ako se radi, na primjer, o depresiji koja je prilično onako teško prepoznatljiva, ali isto tako i dostupna. I može biti prikrivena često puta. To znači zapravo da fizičko zdravlje može biti prilično dobro, ali živimo sa nekom mentalnom bolešću i veoma je važno to razumjeti. I postoji stigma ili osuda prema ljudima koji imaju iskustvo sa mentalnim bolestima i često se dešava da je u poslovnom okruženju takva osoba često pogrešno shvaćena kada se nosi sa nekim poteškoćama i zapravo ne dobiva tu potrebnu podršku. I upravo možemo podržati svoju dobrobit i dobrobit naših kolega tako što nećemo stigmatizirati i osuđivati ljude koji imaju neke izazove, dijagnoze sa mentalnim zdravljem. Destigmatizacija se postiže na način da zapravo dijelimo svoja iskustva, jer tako učimo da nismo sami ili da nismo jedini koji pokušavaju podržati svoje mentalno zdravlje. I zato je važno razgovarati sa kolegama na poslu, o tome kako se osjećamo, o svojem mentalnom zdravlju. Važno je razgovarati i koristiti onaj jezik koji ne osuđuje i ne destigmatizira, znači ne stigmatizira, dijeliti resurse za podršku i biti osoba koja je zapravo od podrške. Što je u našoj moći i kako možemo biti dobri kolege i suradnici kako bismo održali dobru mentalnu sredinu na radnom mjestu? Pomislite na neku osobu koju smatrate zaista dobrim suradnikom i onda malo proanalizirajte kakva je ta osoba, kakve ima karakteristike koje doprinose da se osjećate dobro na poslu. Možete reći da je to dobra osoba, da pruža podršku, sluša, suosjeća, iskrena je, pozitivna, ne osuđuje. I kada mi želimo biti dobar suradnik i kolega, a prolazimo kroz izazovne situacije, teško je održati sve te atribute. Stres se zapravo manifestira na različite načine, isto kao što ima i različite uzroke. Naravno, svako od nas ima različitu toleranciju na količinu stresa. I teško je zapravo biti dobro kada imamo izazove. A možda, recimo, nismo se naspavali, imamo nesporazum u obitelji i previše posla na poslu i preopterećeni smo, tada to utječe na naše mentalno zdravlje, naše blagostanje i zapravo to utječe na mnogo toga, na produktivnost, fokus, kako se odnosimo prema drugim ljudima, prema poslu i prema sebi na kraju krajeva i na svaki aspekt našeg života. U poslovnom okruženju je dobro izgraditi neki zajednički jezik. Na primjer, danas se osjećam umorno i smanjenog fokusa, bez da ulazite u neke detalje kako biste zaštitili svoju privatnost i istodobno dajete do znanja
drugoj osobi, da se zapravo ne osjećate nekako najbolje, niste u svojem punom kapacitetu i važno je da to prepoznamo i kod sebe i kod drugih, jer smo tako onda u mogućnosti dobiti i pružiti podršku u pravom trenutku. I postoji skala o kojoj se pričalo, zapravo skala mentalnog zdravlja, i to je nekako najvažniji dio cijele priče, jer najbolje je kad sam u stanju napretka, imam osjećaj da je sve super. Znači, to je ono, bila usporedba sa baterijom i onda koji je ono, kako se baterija prazni, tako naravno opada i to mentalna dobrobit. Znači, kad je baterija puna, najbolje je kad sam u stanju napretka, imam osjećaj da je sve super. Već dok je malo prazna, stanje preživljavanja, i to je nekako reaktivno stanje kada imate osjećaj da nešto nije u redu ili niste baš onako na svoj top energiji, ali ste ipak u mogućnosti funkcionirati. Stanje borbe, znači opet idemo prema dole. Kad imate osjećaj ne mogu se nositi sa time. I stanje krize, kad imate osjećaj ne mogu ovo preživjeti. Jel? U svakoj ovoj fazi potrebna nam je zapravo drugačija vrsta podrške i kako onda prepoznati ta stanja kod sebe i kod drugih ljudi. Zapravo, kad smo u stanju napretka, onako mirni smo, staloženi, promjene raspoloženja su manje, imamo konzistentne rezultate, fokus nam je dobar, komuniciramo efikasno, imamo kvalitetan san i apetit, nam je normalan fizički i socijalno smo aktivni. Možemo kontrolirati svoje ponašanje bez prisustva ovisnosti bilo koje vrste. I to može biti drugačije kod neurorazličitih osoba. Kad smo u stanju preživljavanja, to izgleda malo drugačije. Povećane su fluktuacije, raspoloženja, nekonzistentni su nam rezultati, osjetljivi smo na stres, lakše upadamo u stanje burnouta ili preplavljenosti, smanjen nam je fokus, narušena je kvaliteta sna i isto tako apetit. Povremeno se javlja smanjena aktivnost i želja sa socijalnim kontaktima. Znači, to može varirati ovisno o tome kako se osjećamo. I tu se javlja pojava nekih ponašanja, ovisnosti i korištenje supstance bilo koje vrste. Osjećaji su nekako bliži površini i naravno lako probijaju van i lakše izlaze van kontrole. I ovdje je stres malo povećan i sve nam nekako postaje malo teže. U stanju borbe osjećamo konstantan strah, u većoj ili manjoj mjeri paniku, anksioznost, tjeskobu, tugu, beznađe. Umanjena je produktivnost i poteškoće u donošenju odluka, otežana je sposobnost fokusa i nemir, osjećamo ljutnju, narušen nam je san, apetit, izbjegavamo socijalni kontakt i socijalne aktivnosti, učestalo korištenje supstanci bilo koje vrste, poteškoće sa kontroliranjem ponašanja. U nekom konstantnom osjećaju borbe smo i zabrinutosti i lako se osjećamo izazvanima. Znači, ono stanje krize gdje je naša baterija potpuno prazna, lako se razljutimo, pretjerana tjeskoba i panika, depresija i nekako ukućenost, povlačenje u sebe, nemogućnost izvedbe zadataka, osoba se ne može kontrolirati i nema mogućnost fokusa. I često je tu narušen san u velikoj mjeri i
onda dolazi do pretjerane pospanosti, nema apetita, nema nekakve želje za socijalnim aktivnostima, redovito uzima supstance i ovo je nekako najekstremnije stanje kada dolazi do učestalih pogrešaka, izostanaka s posla, i naravno to sve utječe i na samu pojavu na samu fizičku pojavu osobe. I kada to uspoređujem sa baterijom, znači kada je baterija puna, tada napredujemo, kada nam je prazna, tada smo u krizi, ili možete usporediti sa sunčanim i olujnim danom, na primjer. I sada kad malo tako promotrite, razmislite gdje ste vi sada, znači na kojem stadiju je vaša baterija i koje resurse trebate da bi vam baterija bila i ostala puna. Na koliko postoji vaša baterija sada? Važno je prepoznati vlastite znakove i signale kako bi znači, baterija ostala što punija, i kada uočimo i promatramo druge osobe, znači što se dešava sa njima, na koliko postoji njihova baterija. Kada počnemo primjećivati da ljudi oko nas pokazuju znakove da su možda usred izazova sa mentalnim zdravljem, bilo kod kuće, bilo na poslu, bit ćemo u mogućnosti da nešto poduzmemo sa tim. I kako onda to učiniti, kako razgovarati o mentalnom zdravlju i kada zapravo nešto poduzeti. To će izgledati drugačije za svakog i počnite tako da bolje upoznate osobu, jer ćete tako moći uočiti one promjene u ponašanju, drugačije kada se radi o kolegama na poslu, drugačije kada se radi o prijateljima ili ljudima koji su nam nadređeni ili podređeni. Kad smo spomenuli primjer baterije, možemo napraviti kao neku poveznicu kako se baterija prazni, tako zapravo i raste nivo patnje kroz koju osoba prolazi. Osoba sa punom baterijom ne osjeća intenzivnu patnju, dok osoba u stanju krize je itekako osjeća. I kada onda to stavite u neki kontekst, znači zamislite kako se, na primjer, ponaša osoba koja je u stanju napretka kada je u prometu, a kako se ponaša osoba koja je u stanju preživljavanja, borbe ili krize. I kako to izgleda u timu i porodici. Ako je samo jedna osoba u porodici u stanju preživljavanja, ili borbe, onda se već nekako narušava ta harmonija ostalih članova. Što ako su to oba roditelja ili ako se radi o djeci tinejdžerima, na primjer? Kako to onda utječe na roditelje? I kakva porodica postaje? Većina postaje nekako disfunkcionalna, jer i ostali članovi zapravo pate zbog mentalnog zdravlja jednog člana obitelji koji se očitava na njegovom ponašanju. I kako onda pomoći? Osim toga što zapravo je potrebno da upoznate osobu, njezine uobičajene načine i obrasce ponašanja, tada možete primijetiti kada je došlo do nekih znakova promjene koje nisu uobičajeni i priđite i pitajte kako možete pomoći. Da li postoji nešto što možete učiniti možda umjesto te osobe, možda osoba mijenja lijekove ili terapiju i to onda utječe na njezinu produktivnost. Mi ne moramo znati detalje o mentalnom stanju neke osobe da bismo zapravo pružili podršku. Ponekad je samo ponuditi pomoć može značiti puno za tu drugu osobu, jer ne treba nam ona saopćiti puno toga i neke detalje o svojim problemima i izazovima.
I kako započeti takav razgovor? Primijetili ste da neko izostaje s posla, da kasni na posao, da pokazuje drugačije ponašanje koje baš nisu tipični za tu osobu, ali su tipični za stanje preživljavanja ili borbe. Možete tu osobu pozvati na kavu u kantinu ili da odete zajedno na pauzu ili ručak, tek toliko da se odmaknete od uobičajenog okruženja, da bi se onako nekako osjećala komfornije. I recite, primjećujem da danas imaš puno posla, djeluješ mi preopterećeno, da li je sve u redu i da li si ti dobro? Ovdje sam ako želiš razgovarati, ako mogu i kako pomoći i tako dalje. I ovdje ne iznosite probleme sa produktivnošću i obavljanjem poslovnih zadataka, već pokazujete brigu. I to je važno za razlučiti. To je mnogo lakše u nekom neformalnom okruženju gdje se ne nalaze ostali kolege, šef i tako dalje. I važno je da se onda tijekom razgovora i fokusirate na odnos i na tu osobu i dajete joj do znanja da želite da uspije, da ste tu kao podrška i sam mislite da razgovarate sa prijateljem ili članom obitelji. Kako biste tada postupali? U redu je ne imati sve odgovore, samo ta osoba zapravo zna što se sa njom događa. I možete ju uputiti na neku profesionalnu pomoć, ljudi koji su stručnjaci za mentalno zdravlje, povezanost i brižnost su nekako tu ključni da se osoba osjeća da zaista brinete i da želite onako iskreno da imate namjeru da joj pomognete da uspije. I to je primarna uloga nas kao kolega u takvim situacijama. Poslije razgovora možete reći da vam je drago da su sa vama to podijelili, tu svoju situaciju i rekli vam o tome. Pobrinite se da to ostane privatno i tako zaštitite privatnost te osobe. Kada nije dobro zadržati takve informacije? Kada osoba misli da bi mogla povrijediti sebe ili nekog drugog ili ima suicidne misli i tako dalje. Pitajte je što bi ti pomoglo sada? Da li trebaš pomoć oko ovog projekta? Što ja mogu učiniti? Nemojte pretpostavljati što im treba, nego dopustite da vam osoba sama to kaže. Što ti treba sada? Može reći, možda bi bilo najbolje da odem kući na ostatak dana. Kažete u redu, idemo razgovarati sa menadžerom i vidjeti da li možeš otići. Neki ljudi će vam reći ne trebam ništa. Recite odlično, vjerujem da ti zaista ne treba ništa kao što mi kažeš i za svaki slučaj navratit ću poslije. U ovim situacijama dobro je provjeriti s osobom nakon nekoliko dana i vidjeti zapravo kako idu stvari. Druga stvar koju možete učiniti je upoznati se sa nekim službenim resursima koji su dostupni za podršku mentalnog zdravlja kako bi dopustili toj osobi nekako da ima, da bude komfornije, onako da se pozove na to. Upamtite da nije vaša uloga da nekoga popravite ili dijagnosticirate šta mu je. Vaša uloga kao kolege je da saslušate i pružite podršku ako možete i uputite je sa onim službenim resursima ako je zaista to i potrebno. Zapamtite da je potrebno zaista mnogo hrabrosti da neko podijeli svoje izazove i progovori o svojem mentalnom zdravlju i zato to onda i poštite. Što sve ovo znači za poslovno okruženje? Veoma je teško tražiti pomoć kada smo u nekoj krizi i zato je važno učiniti resurse za podršku lako dostupnima. Predložite možda svojem poslodavcu da razmotri ili ako ste vi poslodavac, isprintajte
raspoložive kontakte, za mentalnu podršku i stavite negdje na vidljivo mjesto, na oglasnu ploču, svlačionice i tako dalje. Educirajte svoje radnike i dajte im znanje da je to zapravo veoma važno. I možda to spomenuti i na sastanku, kao što je slučaj i u mojoj firmi, mnogo se govori o tome. I to je u interesu kompanije da zapravo održi tu produktivnost radnika na određenom nivou i zato učinite sve što možete da onda to i podržite. Sve što trebamo je zapravo nekako prepoznati da smo ista osoba kod kuće i na poslu i da ne postoji neka tipka ili gumb da pritisnemo i isključimo posao dok smo doma i privatne brige dok smo na poslu. Što se događa u jednom, zapravo nekako utječe i na drugo. I cjelovita smo osoba sa svojim mislima, sa svojim emocijama. Kad se nešto stresno događa na poslu, pogađa našu privatnu sferu života, prijateljske i obiteljske odnose i tako dalje. I većinu budnog stanja zapravo mi kao ljudi i provodimo na poslu u jednom danu i to utječe na sve ostalo u našem životu. I dovoljno je, dok idete hodnikom, nasmijati se nekome, klimnuti glavom, kad prolazite pored te osobe i zapravo može imati jedna tako mala stvar, može imati veliki utjecaj na to kako se neko osjeća, ta osoba koja vam prilazi u susret i nekako im dajete do znanja da su viđeni, primijećeni. I to je onda nešto što nam daje dobar osjećaj. Svi zapravo imamo odgovornost da budemo nekako najbolja verzija sebe, da prakticiramo brigu o sebi, da smo svjesni svojeg energy managementa, to jest kako raspoložemo svojom energijom u danu. To je naša osobna energija. Ponekad najbolja verzija sebe znači biti na 30%, nekad na 5%, nekad na 85%, stvarno ovisi. I važno je da nastojimo onda dati sve od sebe u datom trenutku i tako preuzmemo kontrolu nad našom vlastitom dobrobiti i osjećajem vlastite vrijednosti. I zapravo važno je nekako razvijati tu vlastitu otpornost i elastičnost. Ovaj pojam može biti često pogrešno shvaćen. Na engleskom je to resilience. U korijenu to je kada se desi nešto što nismo planirali i što nije u zoni naše kontrole ili nešto što nam uzrokuje stres, možda bol, da smo u stanju to nekako onda procesuirati unutar sebe ili sa nekom drugom osobom. To isto podrazumijeva oporavak i da se vratimo u prvobitno stanje kako bismo onda i bili dobro. I mnogo o tome zapravo i učimo na coachingu. To također znači da trebamo potražiti pomoć kada nam je potrebna, da razgovaramo sa nekim o tome dok pijemo kavu, da potražimo savjet profesionalca kada je to potrebno i tako dalje. I pomoć zapravo može imati razne oblike. Neko staromodno razmišljanje je da je, znači, prije su ljudi nekako razmišljali o toj poslovnoj kulturi, da dok smo na poslu da isključimo onaj privatni dio sebe. No to je zapravo nemoguće, nije kako stvari funkcioniraju, jer ne postoji taj prekvidač, taj switch gdje isključimo i uključimo ulogu sukladno sa okruženjem. I to i nije način kako naš mozak funkcionira i u stvari uzrokuje puno stresa. Ako praktikujemo menadžment vlastite raspoložive energije i brigu o sebi, tada možemo i kreirati neku tranzicijsku zonu između posla i privatnog života.
kada dođete kući, možda prošetajte psa, idite pokupiti poštu, ono čisto da napravite onaj buffer i povežete se sa sobom na neki način, možda kroz kratku vježbu disanja i zapravo sve ove alate možete koristiti i privatno i poslovno. I kako onda podržati ljude u privatnom i poslovnom okruženju da to prakticiraju? Pokažite svoju dobru stranu, da ste sposobni upravljati stresom, briga o sebi, svojoj energiji, komunicirajte o svojem radnom okruženju i psihološkoj sigurnosti koja je jedna zapravo od osnovnih ljudskih potreba. Upravljanje vlastitom energijom, to bi značilo uzimajte pauzu svakih 90 minuta maksimalno, ukoliko je to moguće. Važno je postaviti granice. Naprimjer, pauza može biti samo da zatvorite oči i onako svjesno prodišite 4 do 5 puta. Dignite se od stola i prošetajte. Postavljanje granica, isto nešto na čemu mnogo radimo i na coachingu. Važno je da to onako da provjerite kako se osjećate u danu i što za vas radi, što ne radi. I primjer postavljanja granica može biti neću otvarati mail više 3 puta na dan dok sam na poslu, neću koristiti mobilne aplikacije vezano za posao dok sam kod kuće ili izvan posla na odmoru u bilo koje vrijeme. Neću odgovarati na poslovne pozive u svoje slobodno vrijeme, danas uzimam svoju regularnu pauzu i tako dalje. Vi ćete već vidjeti šta je potrebno kod vas. Možete koristiti kalendar ili rokovnik i napišite svoje vrijeme čak i za pauze, čak i vrijeme za razmišljanje i planiranje. To podržava održavanje vaše vlastite životne energije. Prakticirajte brigu o sebi, zdravom prehranom. Ako volite možda pjenušavu kupku, to je isto u redu. Pospremite krevet ujutro, dok dođete kući bit će uredan i imat ćete dobar osjećaj. Nađite načine koji vam odgovaraju i pomažu da se osjećate dobro i uspješno. Naravno, tu ulazi i kontroliranje svojih misli. I to će vam sve pomoći da vaša baterija ostane napunjena koliko god je moguće. Napravite svoj self-care strategiju, to jest brigu o sebi, kako ćete brinuti o sebi tako da stres ne zavlada vašim životom, kad naiđe neka nepredviđena situacija. To je nešto što se može naučiti i zaista izvježbiti, a uvelike podupire vašu otpornost ili resilience. Pronađite pomoć kada vam je potrebna, razgovarajte sa svojim menadžerom kad ste zatrpani poslom, razgovarajte sa svojim kolegama, budite proaktivni kada vam je potrebna pomoć, pronađite resurse koje će vam pomoći da podržite i sebe i svoje mentalno zdravlje. I evo nekako da privedemo kraju, znači radi se o tome da poduzmete neke male korake za početak. Provjeravajte redovito kako se osjećate i kako je zapravo i vaše mentalno zdravlje, jer je to nešto što je promjenjivo. Provjerite kako su drugi ljudi oko vas. Poduzmite akcije koje podržavaju nivo vaše osobne energije, pijte dovoljno vode i nekako, na primjer, dok idete u kupovnicu, stavite svoj mobitel vani, nemojte biti na WC-u i listati. Jednostavno da imate taj mentalni break dok ste negdje, a niste kod vašeg stola na poslu. Znači, koristite mobitel prije spavanja, dajte si taj isto tranzicijski moment da se jednostavno smirite, opustite,
da nekako date svojem umu priliku da se pripremi za taj dobar i kvalitetan san. I zapamtite da je 5 minuta pauza bolje nego 0 minuta, 5 svjesnih udaha je bolje nego 0 i pobrinite se i napravite sve što možete. Nekad je to više, nekad manje, da održite taj kontinuitet. Evo, to je bilo to u današnjem videu. Ja se zaista nadam da vam je bilo od koristi. Podijelite ovaj video sa nekim kome bi možda bio koristan i evo, nekako željela bih da se ta cijela kultura i svijest o mentalnom zdravlju zaista i proširi, jer često puta nismo svjesni, nismo osvijestili onoga što se događa u našoj glavi, isto tako i oko nas, kroz šta prolaze ljudi koje najviše volimo i sa kojima provodimo i najviše vremena. Kliknite subscribe, pretplatite se na ovaj kanal jer uvijek dijelim neke teme iz osobnog razvoja. Naravno možete me zapratiti na Spotify u audio verziji. Tamo već imate puno epizoda i evo, radujem se našem sljedećem druženju. Hvala na pažnji.